Učenicima prvih razreda osnovnih škola današnji će dan ostati zauvijek u pamćenju. U Brodsko-posavskoj županiji njih čak 1277 danas je prvi puta sjelo u školske klupe. Učitelji su se potrudili da im to iskustvo bude što bezbolnije. Oni su uzbuđeni jer je to njima danas prvi dan jednog novog života, kreću u sasvim jedne druge obveze. Za njih je to svakako treba biti veselje. Vidjeli ste i sami, oni su raspjevani, razdragani, veseli. Danas imaju uvodne sate, a sutra će krenuti onako pravo. 11 prvašića iz područne škole Kanjiža dan je započelo pjesmom. Toko i uribe, brodna je čufurice, crčako i crčiće, čarovnjak šetrčiće. Veselo je bilo i u osnovnoj školi Ivana Gorana Kovačića iz Starog Petrovog sela. Za učenike prvog razreda organiziran je pravi spektakl. Uvijek se potrudimo jer prvi dan nastave je zaista velika svečanost. Iako je mali broj učenika, to je jako važan dan. U svim obiteljima, ali kod nas u školi. Uvijek kažem da je najljepši dio prvoga dana škole upravo susret s prvacima. Novopečene školarce obišao je i Brodsko-posavski župan Danijel Marušić i sam se prisjetio najljepših dana. Moram reći da mi je uvijek ovo neki poseban dan, polazak u školu. Naravno da se svi mi sjećamo prvog dana u školi, tih strahova dječjih, da se sjećamo svojih učitelja koji vječno ostanu na neki način utkani u nama i našim životima i bez obzira na onih prvih 7 godina koji nam sigurno daju roditelji, on je drugo što je nama neki temelj života, to je sigurno taj prvi kontakt u školi, ti naši učitelji. Učenicima je dao i korisne savjete. Da provode lijepo djetinjstvo u školi, da slušaju i roditelje i učitelje, da paze u prometu. Najljepši je taj školski život. I hvala dragom Bogu, mi stariji moramo se boriti da im osiguramo to sretno djetinjstvo, pa neka tako i bude. Škole su župana iznenadile brojnim sadržajima. S obzirom na količinu pjesme, plesa i smijeha koji je danas odzvanjao školskim hodnicima, đaci prvaci brzo će zavoljeti školu. Razloga za suprotno gotovo da i nema. Ima još nešto što ne volim u školi, mate.